Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrodošli u grad Vukovar, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Vukovarska kronika. I ovoga puta donosimo vam pregled tjednih zbivanja iz grada na Dunavu i pozivamo vas da ostanete s nama sve do kraja emisije. U gradu Vukovaru puno truda ulažu kako bi sam grad bio što ljepši i što čišći, a tome će doprinijeti i novi sustav gospodarenja otpadom, odnosno novi sustav naplate gospodarenja otpadom za kućanstva, bilo da se radi o zajedničkom stanovanju ili pak da se radi o stanovanju u kućama. Koje su to novine, možete doznati u prilogu koje slijedi. Od 1. svibnja u Vukovaru će biti na snazi nova uredba o gospodarenju komunalnim otpadom, što će za građane značiti izmjene u obračunu i naplati odvoza miješanog komunalnog otpada koji se već duže vrijeme nije mijenjao. Govorimo o periodu 2003. kada je cijena goriva bila 5 kuna, kada je prosječna bruto plaća bila u iznosu 1800 kuna naspram današnjih 3400 i nešto kuna. I naprosto smo sa ovim izmjenama išli u jednom minimalnom dijelu na način da smo vodili brigu da što manje zahvatimo, odnosno udarimo po džepu Vukovaraca, i to je rezultiralo sa izmjenama u cijenama koje su i dalje najpovoljnije u odnosu na naše cjelokupno okruženje. Znači, i na prostor Osječko-baranjske i na prostor Vukovarsko-srijemske županije i dalje smo najpovoljniji kad je u pitanju, barem kad su u pitanju veći gradovi i kad je u pitanju cijena odvoza ovoga otpada. Cijena će različito se reflektirati jer puno parametara na nju utječe. Naravno da će građani imati mogućnost i sami samo kontrole te cijene, budući ona u jednom dijelu ovisi o broju odvoza, a naravno u jednom dijelu se radi o jednom paušalnom fiksnom iznosu koji naprosto svako domaćinstvo mora platiti. Ukida se naplata odvoza otpada prema broju članova kućanstva, a uvodi naplata po količini miješanog komunalnog otpada. Konkretno, radi se o sustavu koji za kućanstva predviđa trenutno kantu za komunalni otpad, vrećicu za zbrinjavanje papira i vrećicu za zbrinjavanje plastike koje ćemo selektivno prikupljati na kućnom pragu. Za ostale komponente otpada kao što su metal, staklo, tekstil, trenutno će biti postavljeno 25 zelenih otoka na području grada Vukovara uz postojećih 15. Međutim, to je prvi korak. Drugi korak u izgradnji cjelokupnog sustava gospodarenja otpadom gradu Vukovaru podrazumijeva izgradnju sortirnice korisnog otpada, kompostane bioplinskog postrojenja. Uvođenjem i tih novih komponenti građani će na kućnom pragu u konačnici imati tri kante i individualnom kućanstvu i kolektivnom kućanstvu ispred grada, gdje će doslovno svaki građanin grada Vukovara moći na svom kućnom pragu razdvajati otpad. Fiksni dio konkretno za kućanstva za kantu od 80 i 120 litara, govorimo sa PD-om, 33 kune i 90 lipa, dok je cijena u zgradama 42 kune i 90 lipa. Fiksni dio plaćaju svi korisnici i vlasnici nekretnina na području grada Vukovara, što je definirano uredbom o gospodarenju komunalnim otpadom, dok naknadu za zbrinjavanje, to jest 4 lipe po litri volumena koje će biti odloženo ili u kantu na kućnom pragu ili u ovakvim polupodzemnim kontejnerima ispred zgrada, građani odlučuju sami da li će sortirati 4 puta mjesečno i iznositi kantu pa će im račun biti veći, ili će jednom ili dva put prosječno, što računamo, u tijekom mjeseca iznositi kantu. Znači, građani će imati mogućnost sami utjecati na svoj račun. Svaki odvoz, ukoliko se radi o kanti od 120 litara, cijena jednog odvoza bit će 5 kuna i 40 lipa. Znači, 4 lipe vam je litra volumena, spremnik, ovisno o veličini spremnika će se množiti ta jedinična cijena. Bitno je napomenuti da u tih 4 lipe 0,7 lipa je prihod proračuna grada Vukovara koji će biti namijenjen za izgradnju sustava gospodarenja otpadom, to je sortirnicu i cjelokupni sustav. I kod odvoza otpada u Vukovaru pojavljuje se problem praznih stanova. Naravno da smo tu vodili računa da, jednako kao kod grijanja, da budući u gradu Vukovaru imamo određen broj stanova koji su prazni, da ta cijena fiksna cijena bude što je moguće veća kako bi na neki način dokačili i one koji ne žive u gradu Vukovaru, imaju stanove u
Vukovaru, znači kako ta tu cijenu odvoza otpada ne bi plaćali Vukovarci koji žive u gradu, nego kako bi je pravednije rasporedili na sve. Ali kažem, u konačnici kad se zbroje fiksni plus ovaj varijabilni dio, govorimo i dalje o Vukovaru kao gradu koji ima najpovoljniju cijenu odvoza komunalnog otpada. Povećanje cijene odvoza komunalnog otpada najviše će osjetiti takozvana samačka domaćinstva. To je jedna mjera koju nismo mogli izbjeći, ali samim tim pozivam da se krene sa izdvajanjem otpada, sa smanjivanjem ukupnog komunalnog otpada, jer zapravo on je taj koji utiče na cijenu. Što građani više budu odvajali otpad, to će naravno manje ga i predavati, odnosno izdvajati na ulicu u kante za smeće ili pak u zgradi gdje imaju zajednički kontejner, i samim tim mogu utjecati na konačnu cijenu mjesečnog iznosa kojim će plaćati komunalni otpad. Europska unija, standardi Europske unije, standardi zaštite okoliša, traži se od država članica da maksimalno smanje količinu otpada, odnosno da maksimalno povećaju udio iskoristivog otpada, i to je ono što ova uredba radi, to je ono što smo bili prisiljeni primijeniti u svim gradovima i općinama Republike Hrvatske, tako i u gradu Vukovaru, i to je na kraju krajeva ono što i primjenjujemo u gradu Vukovaru, vodeći pritom računa da minimalno utičemo na životni standard naših građana. Održivo gospodarenje otpadom veliki je posao, kako bi se on što uspješnije priveo kraju, uložit će se i dodatna sredstva. U idućih 5 godina grad Vukovar i komunalac na plan gospodarenja otpadom i uspostavu sustava planiraju trošiti 28 milijuna kuna, što je predviđeno i proračunom i planom izgradnje objekata. Što više otpada Vukovarci budu razdvajali na kućnom pragu, to će imati i manje komunalnog miješanog otpada, zbog čega bi u konačnici najnovije povećanje cijena trebali i manje osjetiti. Grad Vukovar posjetilo je izaslanstvo Baden-Württemberga, inače ovo izaslanstvo posjetilo je i Srbiju i Bosnu i Hercegovinu, a u Hrvatskoj je prva stanica posjeta bio upravo Vukovar, i to zbog toga kako bi se uspostavila suradnja između Vukovara i cijele te njemačke regije. Vukovarski vodotoranj simbol je hrvatske prošlosti, a njegova obnova simbol je bolje hrvatske budućnosti. Ne čudi onda da je upravo grad na Dunavu izaslanstvo vlade savezne zemlje Baden-Württemberga odabrao kao polaznu točku za posjet Hrvatskoj. Htjeli bismo poboljšati i unaprijediti odnose u okviru Dunavske strategije Europske unije, koja je značajno težište našeg vanjsko-političkog djelovanja. Cilj je da upravo Dunav bude europska rijeka uz koju prosperira i prijateljstvo među susjednim zemljama, no i razvoj podunavskih zemalja. U gradu Vukovaru svjesni su značaja Dunava za razvoj grada i šire zajednice, što dokazuju do sada povučeni potezi u smislu povezivanja s gradovima kroz koje Dunav protječe. Svi mi gradovi koji smo dio ove dunavske regije, koji imamo Dunav, sigurno u tom Dunavu vidimo jednu izuzetnu perspektivu, ne samo u gospodarskom smislu, nego i u turističkom, tako da vjerujem da upravo ovakvim susretima i ovakvom suradnjom možemo učiti od onih koji su veći od nas, koji su duže u tome, koji imaju malo više iskustva, možemo podijeliti nekakva svoja viđenja. Sigurno da ovakvi susreti mogu doprinijeti produbljivanju upravo te suradnje, i evo, drago mi je što smo ovaj susret započeli upravo ovdje pod Vukovarskim vodotornjem, koji zapravo svojim izgledom još uvijek svjedoči o tome da je Vukovar jedan od gradova u dunavskoj regiji koji nažalost nije imao istu početnu poziciju, odnosno tek smo prije nekakvih 20 godina krenuli ponovo od nule, tako da evo, svaki ovaj novi susret pozdravljamo i nadamo se da će ih biti još i više. U izaslanstvo Baden-Württemberga stiglo je 100 predstavnika političkog, znanstvenog i kulturnog života, područja u kojima bi upravo ova posjeta trebala značiti korak naprijed u uspostavljanju suradnje. U našem izaslanstvu su i gospodarstvenici koji žele vidjeti postoje li ovdje mogućnost njihova ulaganja. Došli smo obići i domovinu oko 100 000 Hrvata koji žive u Baden-Württembergu, gdje su poznati kao iznimno marljivi, no i kao narod koji se savršeno integrirao u našu zajednicu. O suradnji na gospodarskom planu razgovaralo se i na forumu s građanima, na kojemu su gostima iz Njemačke predstavljeni potencijali cijele ove regije. Mi imamo izuzetno dobru suradnju sa Baden-Württembergom i kao županija, i sa gradom Stuttgartom i sa gradom Ulmom, i niz projekata i prekogranične suradnje smo radili zajedno. Želimo da ta najjača njemačka pokrajina pomogne nama ovdje za razvoj, i niz projekata i suradnje između naše razvojne agencije Hrast i njihovih razvojnih agencija i Ulmu i u Stuttgartu, recimo
sa Steinbassom u proizvodnji inovacijama u drvnom sektoru, a isto tako i oko logističkog centra koji mi ovdje u Vukovaru i okolici želimo stvoriti logistički centar. Studije koje smo radili zajedno sa njima govore da se kroz Dunavsku strategiju možemo puno projekata zajednički napraviti, da je Dunav poveznica i povezivanje Dunava i Jadrana je zadatak i cilj i luku Vukovar povezati sa lukom Ploče intermodalnim prevozom, znači riječnim i željezničkim prevozom. Izaslanstvo vlade Savezne zemlje Baden-Wittenberga posjet Hrvatskoj zaključit će sutra sastankom sa hrvatskim premijerom Andrejem Plenkovićem te osnivanjem radne skupine za digitalizaciju i partnerstvo škola između Hrvatske i Baden-Wittenberga. Grad Vukovar nedavno je potpisao sporazum o suradnji sa Fakultetom za menadžment u turizmu i ugostiteljstvo iz Opatije, a sada je tu suradnja doživjela i svoje oživotvorenje. Naime, održana su predavanja koja žele pokazati vukovarskim poduzetnicima u ovom sektoru koji su zapravo sve potencijali razvoja turizma na području grada Vukovara. Dragana je nastavnica turističkih i ugostiteljskih predmeta koja svoje znanje svakodnevno prenosi na nove generacije. Tijekom predavanja koje je organizirano i namijenjeno svima kojima je turizam u fokusu interesa i sama je našla konkretne koristi koje će moći iskoristiti i u vlastitoj profesiji. Svakako smatram da Vukovar ima mnogo potencijala i da ćemo to, nadam se, u budućnosti iskoristiti na što je bolje mogući način i nadam se da će ove edukacije tome i doprinijeti. Prijavila sam se radi osobnog usavršavanja prvenstveno, a zatim i da bih to na buduće generacije prenijela. Dakle, govorim o turističkom potencijalu. Svakako. A koje su to turističke zanimljivosti koje mogu privući goste iz cijeloga svijeta, te kako ponudu učiniti još dostupnijom i kvalitetnijom, tijekom svojeg predavanja detaljno je obrazložila dekanica Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu iz Opatije, Dora Smolčić-Jordani. Ja bih rekla da se tu otvaraju mogućnosti poduzetnička na dva područja. Jedno područje je direktno uključivanje u turističku ponudu ovdje, znači za goste koji će posjetiti Vukovar, Vukovarsko-srijemsku županiju koja ima fenomenalne resurse. Drugi segment koji isto tako nije nevažan je mogućnost pružanja proizvoda, proizvodnje proizvoda i usluga koji će biti u funkciji turizma pa i u priobalju. Dakle, potpuno su dva različita područja koja su otvorena u ovom kraju. Ono na što se tijekom predavanja željelo skrenuti pozornost turističkim i ugostiteljskim djelatnicima bila je i promjena navika gostiju u posljednje vrijeme. On je vrlo iskusan putnik, on putuje puno puta tijekom jedne godine, boravi relativno ograničen manji broj dana, ali želi jedan novi doživljaj. Dakle, važno je da ono što imamo zapakiramo u jedan atraktivan, kvalitetan doživljaj. Boravak u ruralnim područjima, definitivno boravak u prirodi, danas postaje atrakcija i to treba iskoristiti. A upravo iskorištavanje vlastitih prirodnih resursa na održiv način, intencija i Vukovarske gradske uprave koji sektor turizma predstavlja vrlo važnu kariku gospodarstva. Grad Vukovar već godinama ulaže u razvoj turizma, prije svega stvarajući nekakve osnovne pretpostavke, ulažemo u infrastrukturu, pripremamo projekte, dobili smo evo i nekakva sredstva, značajna sredstva zapravo za infrastrukturne projekte velike kao što je arheološki park, kao što je Adica, kao što je izgradnja šetnice. To je ono što je osnova na kojoj moramo graditi. Sve to zajedno treba pratiti naravno i ljudski faktor. Iznimno nam je važno da se ljudi koji su u gradu Vukovaru educiraju, da prepoznaju turizam kao svoj način, izvor prihoda i da prepoznaju važnost razvoja turizma za razvoj grada Vukovara. Ovakva predavanja besplatna su za sve građane koji su se prijavili za sudjelovanje, a slične aktivnosti nastavit će se i u buduće, zahvaljujući ugovoru o suradnji između grada Vukovara i Fakulteta za menadžment u turizmu i ugostiteljstvu iz Opatije. Vukovarska gospodarska zona dobit će još jednog stanara. Za godinu dana u ovoj tvrtki posao bi trebalo dobiti 50 djelatnika. Riječ je o tvrtki Pevec koja je kupila nekoliko čestica u Vukovarskoj gospodarskoj zoni kako bi dobila jednu veliku česticu na kojoj će graditi svoj novi poslovni centar. Slika Vukovarske gospodarske zone stalno se mijenja. Godinama je ova zona stajala netaknuta, umjesto poslovnih pogona ovdje je samo raslo grmlje.
no posljednjih godina puno se truda uložilo kako bi gospodarska zona postala ono što je trebala biti od početka, temelj gospodarskog rasta. U međuvremenu je ovdje izgrađen BIC, poslovno-inovacijski centar, a i brojni poduzetnici odlučili su ovdje preseliti svoje poslovanje. Sada će ovaj dio Vukovara biti mjesto još jedne poduzetničke priče. Ono što treba istaknuti jeste da je tvrtka Pevec osnovala novu svoju tvrtku kćer koju je nazvala Pevec Logistika, koju je sjedište u gradu Vukovaru, da sa tim projektom zapravo i onom prodajom parcele u iznosu, mislim po sjećanju ako me dobro služi, da je 1.200.000 kuna grad uprihodovao od prodaje parcele u neposrednoj blizini gospodarske zone. Na 27 tisuća četvornih metara planira se gradnja prvog Pevecovog poslovnog centra u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Tvrtka je uspjela okrupniti, odnosno objediniti te parcele i krenit će, kako je i rekla uprava, sa projektiranjem i konačno sa izgradnjom. Nadam se da sukladno njihovim planovima da ćemo u idućoj godini svjedočiti izgradnji i otvorenju toga centra. Čuli ste i sami 50 uposlenih ljudi koji se planira na ovome području i u toj tvrtki. Naša ekspanzija je vidljiva. U kratko vremenu smo kupili 8 centara. Jedan od njih je ovaj u Osijeku, no isto tako, evo neki dan smo otvorili poslovni centar u Čakovcu. Ovaj tjedan je Pevec Logistika kupila zemljište u Vukovaru i tamo krećemo uskoro sa izgradnjom, no isto tako otvaramo uskoro i Vinkovce i još nekoliko centara ove godine u Republici Hrvatskoj. Vukovar se tako sve češće nalazi na mapi poduzetničkih planova koji širenje svoga poslovanja vide upravo u gradu na Dunavu. S ovim samo mogu reći da smo iznimno zadovoljni da tih 50 novih radnih mjesta, jedan moderan trgovački centar je dodatan uteg na onoj vagi argumentacije koju stalno pružamo da smo značajno izmijenili izgled Vukovara, pogotovo Vukovarske gospodarske zone. I na kraju krajeva mislim da smo samo potvrdili ono silno povjerenje koje su nam građani poklonili, gotovo zapravo i povijesno još neviđeno u Vukovaru, da uz toliku podršku mislim da sa ovakvim potezima zapravo opravdavamo i na neki način potvrđujemo da su građani sa ukazivanjem povjerenja bili u pravu, jer upravo kroz ove projekte im to na najbolji mogući način pokazujemo i opravdavamo to povjerenje. Dovršetak ovog investicijskog projekta bit će podrška procesu jačanja poduzetničke klime u Vukovaru te doprinos njegove gospodarskoj obnovi, otvaranju novih radnih mjesta i sprječavanju iseljavanja stanovništva. Zaključili su najnoviji investitori u grad Vukovar. Na Vukovarskom veleučilištu Lavoslava Ružičke održana je međunarodna konferencija razvoja javne uprave, a istaknuto je kako u Hrvatskoj treba puno raditi kako bi se provela reforma sustava javne uprave. Između ostalog je istaknuto i kako nije zapravo istina da imamo previše službenika u javnoj upravi, nego bi se zapravo trebalo raditi na tome da njihov rad bude učinkovitiji. O reformi javne uprave posljednjih godina puno se priča, no malo se radi. Veliki reformski potezi zamijenjeni su više manje kozmetičkim korekcijama, zbog čega se cijela reforma odvija puževim korakom. Radi se o dubokim sistemskim problemima na koje nas već u nekoliko izvješća upozorava Europska komisija. To su prvenstveno velika fragmentacija javne uprave, dakle postojanje velikog broja međusobno nekoordiniranih, nepovezanih tijela, čije se funkcije, ovlasti, nadležnosti poklapaju i zapravo naš upravni sustav je nalik džungli u kojoj se običan građanin koji želi brzo, efikasno i kvalitetno dobiti neku uslugu jednostavno ne može snaći. Tako da zapravo prvenstveno trebamo početi od snimke i skeniranja pravog stanja, priznati da su problemi javne uprave duboki, da se ne rješavaju kozmetičkim kratkotrajnim mjerama, nego da trebamo se opredijeliti za potpunu reorganizaciju upravnog sustava. To je ono što mislim da politika nije sklona iz niza razloga u koje ja kao znanstvenik ne bih ulazio. Ja samo mogu analizirati stanje i predložiti poboljšanja, a na politici je da se opredijeli za dubinsko skeniranje i dubinske promjene u javnoj upravi. U javnosti se zbog toga stvorila negativna percepcija o javnoj upravi te broju upravnih službenika, no Škarica smatra da broj službenika nije glavni problem javne uprave. Ako smanjimo input, ništa nam ne garantira da ćemo dobiti bolje usluge, kvalitetnije usluge. Tako da ako samo režemo sredstva ili broj ljudi, velika je vjerojatnost da će se sustav sam još više urušiti, da će usluga upravna, da će funkcioniranje uprave biti još lošije. Ono što bi trebalo napraviti i što mislim da je važnije je poboljšati output javne uprave. Nema studije koja može reći
koliki broj službenika je adekvatan. Situacija u ministarstvima je da ljudi fali, ima radnih mjesta koja su dosta prazna. Jedan zapravo od osnovnih razloga zašto se strategije slabo provode je nedostatak institucionalnog kapaciteta, nedostatak kvalitetnih ljudi koji će se time pozabaviti i koji će to kontinuirano raditi. Reforma sustava javne uprave bila je glavna tema 8. međunarodne konferencije razvoja javne uprave održane na Vukovarskom veleučilištu Lavoslava Ružičke. Imamo negdje oko 30 izlagača i nešto uvodnih predavača. Ove godine, znači, tema je i dalje reforma javne uprave koja se paralelno odvija sa strategijom razvoja javne uprave 2015-2020 i naporima hrvatske vlade oko uvođenja kompetencija u javnu upravu, njene decentralizacije, digitalizacije, uvođenje novog sustava plaćanja. Znači, ponovo vraćamo pod razrede i pod razrede. Znači, imamo goste iz Europske unije, imamo izlagače iz Bosne i Hercegovine, Mađarske, iz Hrvatske. Tako da mislim da će i ova konferencija dati određene odgovore na probleme javne uprave. Posebna tema konferencije su bili stegovni postupci protiv radnika koji su u državnim službama jasno definirani, dok su u privatnom sektoru prepušteni samovolji poslodavca. Ima u zakonu uporište da se to regulira autonomno. Kako god što se mnoge druge stvari mogu regulirati, može i ovo. Kolektivnim ugovorima, pravilnicima o radu i drugim aktima, ali pravo zahtijeva da se bude regulirano. Vlak, kompozicija ide po voznom redu, ako ne ide onda je dar mar. Tako i ovo, ako vi radite savjesno, obavljate svoje poslove, onda na vas se neće odnositi disciplinske sankcije ili stegovne. Ali ako se izrukava i strese sankcija ili poslodavac jednostavno hoće da vas se riješi, nažalost onda dolazi do palijativnih, perifernih rješenja, a zaključio sam da je to sve češće. Praksa je dosta sirova i surova što se toga tiče. I moja tema jeste zapravo u zaštiti prava čovjeka koji se nalazi danas u radnom odnosu, bez obzira da li je taj radni odnos određenog ili neodređenog trajanja. Sustavi javne uprave razlikuju se od zemlje do zemlje unutar Europske unije. Do sada se razvija poseban model kako bi se predstavnici zemalja članica educirali u pojedinim sustavima, te time stekli znanja i vještine za prilagodbu vlastitih sustava javne uprave. We are working on the possibility to organize study tours. Trenutno radimo na mogućnosti organizacije studijskih putovanja za studente, no i profesionalce iz raznih zemalja kako bi se mogli upoznati, no i raditi zajedno, te upoznati ostale zemlje i njihove sustave javne uprave i njihovo funkcioniranje u jedinicama lokalne samouprave. Zaključeno je kako u Hrvatskoj kvalitetne i cjelovite reforme javne uprave neće biti bez snažnijeg angažmana svih aktera reforme. Dakle, ja bih da se i politika, i uprava, i stručnjaci, i akademska zajednica, i konferencije slične ovoj pozabave kako poboljšati ono što nam uprava pruža. Pokušajmo zanemariti sad ovaj koliko upravi dajemo, jer ako građani budu zadovoljni sa uslugama, onda neće toliko razmišljati o potrebi za rezanjem, za racionalizacijom. Na kraju emisije donosimo vam malo pjesme, i to ne sa vukovarskim potpisom. Naime, vodimo vas na koncert vukovarskih Golubića, o čijoj kvaliteti dovoljno svjedoči činjenica da je njihov album prošle godine bio nominiran za Porina. Dvije nominacije za Porina nisu mala stvar, posebice kada je riječ o dječjem zboru. Vukovarski Golubići svoju kvalitetu potvrdili su već bezbroj puta, a ono što je vrijednost koja se osjeti u svakoj njihovoj pjesmi upravo je iskrenost i ljubav prema pjevanju koju ova djeca nose u srcu. Jel se raduješ ovakvim nastupima? Da. Koja ti je najdraža pjesma? Najdraža pjesma mi je himna Svetom Boni. Hoćeš i dalje dolaziti u Golubića? Da. Pohaćam zbor već 4 godine, uskoro će biti 5. Meni se jako sviđa u zboru i puno više pjesama znam otpjevati. Kad si se počeo, odnosno kad si odlučio zapravo da bi želio pjevati zbor? 2014. kada sam odgledao top listu dječje televizije, meni se jako svidjelo pjevati, pa sam odlučio da se upišem u zbor. Jel si stekla ovdje puno prijatelja? Da. Koliko pjesama znaš pjevati? Puno? Ne znam. Koja je tebi najdraža pjesma? Duga. Vukovar u srcu mom, album je koji su Golubići pripremali tijekom prošle godine, ovjenčan nominacijom za Porina, a predstavljanje svojim sugrađanima za mnoge je bio i puno više od samog nastupa. Pa na neki način ovaj CD je presjek zapravo naših 17 godina, kako smo počeli davno. Prvi CD smo izdali još sada već davne 2003. godine. Neke pjesme koje su se našle na ovom CD-u su sada u novom aranžmanu, nova snimka zapravo tih pjesama se našla na ovom CD-u, tako da ove sve pjesme koje će biti
danas predstavljene, a bit će predstavljene samo sa ovog CD-a, jesu na neki način pjesme koje nekako pokazuju naš dosadašnji rad. 40-ak djece koja sudjeluje u radu ovog zbora svakim danom postiže sve više, a njihova kvaliteta kroz godine je postala prepoznatljiva širom Hrvatske. Kroz zbor je do sada prošlo gotovo 400 djece s područja grada Vukovara najviše, ali iz okolice. Imamo iza sebe gotovo 350 nastupa, naravno ne sa ovom ekipom jer oni najstariji su već odrasli i punoljetni dovode svoju djecu. I kroz ovih 17 godina evo snimili smo jedno 80-ak autorskih pjesama, izdali 5 samostalnih nosača zvuka. Autora pjesama Vukovarski golubić zaista je puno, a neki od njih došli su ih podržati i tijekom promocije ovoga albuma. Neki dječji opus je isto oko 200-tinjak pjesama i nekih uz mali Broad Fest, nekih 10-tak izdanja, a ono drugo je ovo što radim u narodnoj glazbi, odnosno ono što pišem, a isto tako ima jednog dijela instrumentalne koji se ne prati. No, ovdje su glavni golubići i ja im želim puno, puno dobroga i idemo na novi album, jel tako? A kakvu su atmosferu golubići priuštili svojim gostima, najbolje da pogledate, ali i poslušate sami. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovotjednom izdanju emisije Vukovarska kronika. Novi susret zakazujemo vam točno za tjedan dana. Do tada, lijep vam pozdrav!